mesta sigurno. Iznio sam činjenice, dakle, ministrica poljoprivrede, vidjeli ste i sami, vrlo kvalitetno, vrlo stručno govori o svom resoru, smatram da dobro radi svoj posao, a kada je u pitanju rekonstrukcija, to ćete morati pitati predsjednika vlade. To je jasno. Znate li kad se očekuje otprilike? Za to, još jednom ponavljam, je zadužen predsjednik vlade, on je sam rekao da mu treba određeno vrijeme, da će povući određene poteze, ali dajmo još neko. Jesu li otpisan? U ovom trenutku rekao bih da je sve otvoreno. Pustimo predsjedniku vlade da izađe s predlozima i onda ćemo izaći pred javnost i objasniti. Treba je otići. Nakon što se taj prijedlog uvrsti u dnevni red, vlada mora odgovoriti u roku 8 dana, a raspraviti moramo tu točku u roku 30 dana. Tako će i biti. Znači, ili možda neće biti, s obzirom da možda oni odu prije nego dođe to na dnevni red. Dobro ste to primijetili. Dakle, imate rješenje za to, tako? Uvijek mi nađemo rješenje. Koliko god Grmo ja mislio da je mudar, uvijek mi nađemo rješenje. To vrijedi vjerojatno i za referendum. Za referendum vidjeli ste da je odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav donio odluku, odnosno predložit će plenarnoj sjednici da se ustavna, odnosno da se referendumska pitanja upute na Ustavni sud kako bi on procijenio jesu li ta pitanja u skladu sa Ustavom.